jedan live. Drago nam je da u našem novom studiju imamo Marijanu Petir. Marijana, dobrodošla. Hvala vam na pozivu. Evo, prva si u našem novom studiju. Kako ti se sviđa? Jako mi se sviđa. Jako ste to lijepo uredile, decentno. Onako, sjećam se kao da sam u svojoj kući. I sad gledatelji ne mogu vidjeti, ali meni se jako sviđa ovo što vidim ispred sebe, a to je mnoštvo haljina i lijepih majica koje su naše drage prijateljice dizajnirale, tako da nadam se da će kasnije biti vremena da ja nešto malo pogledam. Naravno, shopping uvijek ima vremena. Dakle, kad dođete kod nas imate i shopping. To je super utrošeno vrijeme, win-win situacija. Da, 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 sve dobijete. Marijana, ovako, pratimo te jako dugo, veliki si poticaj, veliki si motivator, stvarno pogotovo nama ženama koje se želimo malo aktivnije uključiti u društvo, koje želimo napraviti neke promjene, koje želimo potaknuti druge, ti to upravo radiš, jako si aktivna na društvenim mrežama i stvarno onako ljudi mogu vidjeti da si autentična osoba i to je ono baš nadahnjujuće u ovim vremenima, ali evo kako se ti, osobito kao žena, snalaziš na toj političkoj sceni? Bila si u Briselu, u Europskom parlamentu, također smo pratile. Sigurno je bilo jako zahtjevno. Znamo da je taj svijet pun muškaraca. Reci nam malo svoje iskustvo. Hoću svakako, ali bi na početku i vas pohvalila jer i ja vas pratim na društvenim mrežama i čini mi se da podosta od vas možemo naučiti kako napraviti dobru objavu koja ima jednu širu poruku, motivirajuću, tako da ja vama moram čestitati na poslu koji radite jer mislim da ga radite sjajno. I nama koji promatramo se to čini kao da je sa lakoćom, ali vjerujem da se vi dosta oznojite i puno truda uložite da bi to sve izgledalo tako lijepo. Pa evo, žena u politici nije baš nešto što ide kao po loju i lako i mislim da se počesto moramo i više truditi nego što se naši muški kolege trebaju truditi, ali ne bih rekla da je beznadežna situacija jer čini mi se da ipak ako se zalažeš za prave vrijednosti, ako imaš svoje programe i ciljeve, ako doista to i životom svjedočiš, dakle sve ono što zagovaraš, mislim da je to prepoznato. Ne samo od onih koji bi te trebali podržavati, nego čini mi se da to i oni koji su možda suparnici, jer u politici naravno imate ljude koji potpuno drugačije od vas misle, da i oni to poštuju i cijene. U Briselu je bilo dosta zahtjevno jer sam ja u stvari svaki tjedan putovala i radila sam tamo između 12 i 14 sati dnevno, što je onako dosta dobra šihta, ali isto kad sam se uspjela etablirati, kad sam pokazala da sam vrijedna, da dolazim sa razumnim prijedlozima, da sam kolegijalna, također sam nailazila na podršku, jer znam, sjećam se kad sam bila tek izabrana, onda su mi govorili oni koji me vole, kao, ma gdje ćeš tamo, mi smo mala zemlja, nećemo moći ništa napraviti. I loše je kad u stvari krećeš sa takvom nekom predrasudom. Ja nikad ne mislim da je nešto nemoguće. Možda je to i previše optimistično, ali moramo uložiti neki napor i moramo vjerovati u to što želimo postići i onda naravno truditi se da dođemo do cilja. Tako da ne treba baš se dati lako obeshrabriti i odustati na prvu. Meni se pokazalo možda i kad su neke situacije jako teške i kad svi kažu ne, ne, to je nemoguće riješiti, i kad ja vidim da je stvarno jako teško, tu tek nastaje prava stvar. Jer onda ja, koja volim sve kontrolirati, menadžerirati, da se sve zna, jednostavno kad vidiš da nema više sekund, da je zid, prepuštaš stvari Bogu, a onda on to zna bolje upravljati nego što mi znamo. I kad to neko povjerenje steknemo u njega i kažemo ok, sad evo, ti upravljaj, onda dođemo i do tih nekih rezultata za koje vjerujem da nekim svojim vlastitim snagama ne bi uspjeli. Ovo je toliko bilo osvježavajuće i lijepo za čut. Ja sam stvarno ono sad dobila polet. Neki ono i nadu za nas dvije i naš projekt. Hvala ti na tome. Doista se trudiš oko mladih i to se stvarno može vidjeti na društvenim mrežama. Potičeš nas, potičeš u svemu. Tako si pokrenula projekt Najbolji hrvatski mladi poljoprivrednik.
Nagradu je odnio naš jako dobar prijatelj Zvonimir Kalić. Zvonimire, ako nas gledaš, veliki pozdrav. Svi vole Zvoneta. Svi vole Zvoneta. Zvon je jedna duša velika i znam da smo ono s njim isto to proživljavali, jer baš u tom procesu smo snimali s njim video. Što te potaknulo da pokreneš taj projekt? Ja sam htjela u stvari kroz ono čime se bavim programski, a to je nekako u prvom planu poljoprivreda i ruralni razvoj, uz naravno zaštitu opće ljudskih i tradicionalnih vrijednosti, naći dobre primjere. Jer vidim da su ljudi dosta obeshrabreni, da im nedostaje motivacija, da se pokolebaju, ima puno prepreka, posebno u sektoru poljoprivrede, puno administriranja, nepoštenih trgovačkih praksi. Ljudi se jako trude, oni nemaju radno vrijeme jer je u stvari poljoprivreda tvornica na otvorenom. I nekako sam htjela naći određeni model da ih podržim i činilo mi se da je onda dobro nalaziti pozitivne primjere sa pozitivnim pričama koje će ih ohrabriti, da se odvaže, da ne stanu, da vide da su se drugi nalazili u možda još gorim situacijama, ali su se uhvatili u koštac i uspjeli su. Tako da je to priča oko mladih poljoprivrednika i isto slična je priča oko seoskih žena koje sam također podupirala jer su one stvarno nekako totalno marginalizirane, uzima ih se zdravo za gotovo, nemaju nikakva prava, a rade sjajne stvari. Dakle, osim što drže obitelj na okupu, proizvode hranu, čuvaju biološku raznolikost, one isto tako čuvaju našu tradiciju i kulturu, sve ono što mi kao narod osjećamo dijelom svog identiteta. I ono što sam ja željela nekako dići tu njihovu priču i na evropsku razinu, pa sam postala izvjestiteljica za ruralne žene Evropskog parlamenta, u stvari htjela sam ozakoniti, potaknuti države članice da prepoznaju taj njihov kapital, tu njihovu vrijednost i da to nagrade. Dakle, nisu one samo pomoćnice svojim supruzima, nego one stvarno rade, doprinose i to neko treba vrednovati i nagraditi. Tako da je bilo puno, puno tih različitih projekata, ali kod Zvoneta, znači Zvone je multipraktik. Ona radi i pjeva. Tako je, znači u Zvonetu ne dobivaš samo najboljeg mladog poljoprivrednika, ti dobivaš jednu produhovljenu mladu osobu koja ima svoju poticajnu poruku, temeljenu na evanđelju, dobivaš čovjeka koji stvarno zna lijepo pjevati. Kad se ja priključim to, onda ne zvuči to toliko dobro, ali ja to radim iz srca. I to je jedna sjajna priča, kao i njegovi prethodnici, mladi Ivan Gašić, koji je u stvari se našao u situaciji da je njegova obitelj u Slavoniji došla pred zid jer su se bavili mljekarstvom, željeli su zatvoriti tu svoju farmu jer nisu više znali kud bi. On ih je zamolio da pričekaju da završi svoju srednju školu i da će on preuzeti brigu. I to su roditelji prihvatili. On je preuzeo brigu o farmi, sestra je završila marketing, ona je preuzela brigu o marketingu. Shvatili su da samo prodavati mlijeko nije dovoljno, pa su napravili mini siranu. I dok su njegovi mnogobrojni prijatelji nažalost napuštali Slavoniju, on je rekao ne, ja ću ostati, borit ću se i uspio je. Ja sam njegove sireve predstavljala u Briselu i oni ja smo bili malo onako, znate, kad dolaziš u Belgiju sa hrvatskim sirom, Belgija ipak ima dobre sireve, tamo ima i dosta Francuza i svih drugih koji su navikli stvarno svoje nepce na vrhunske okuse. Malo smo strepili kako će to sad proći, ali svi su bili oduševljeni. Znači, on je proizveo vrhunski proizvod. Kao što Zvone ima potpuno jednu novu nišu, industrijsku konoplju od koje proizvodi različite proizvode koji su stvarno korisni, posebno ljudima za jačanje imuniteta ili koji se razbole. Tako da bilo je tih mladih poljoprivrednika iz različitih branši. I svaki od njih i svaka od njih je stvarno vrh. Oni su meni top, oni su meni motivacija. Ja sam toliko ponosna na njih i baš sam ih sa ponosom i predstavljala ne samo u Hrvatskoj nego u Briselu, jer mislim da je njihova poruka jako snažna, da je njihov život svjedočenje i da stvarno nam mogu biti primjer kako ono kad te sve satre, digni se i kreni naprijed, mislim sigurno možeš uspjeti. Evo, ti si baš na terenu, znaš i brojke i situaciju. Koliko su zapravo mladi danas poduzetni? Pa teško mi je govoriti o brojkama. Ja mislim da mladi imaju u sebi tu jednu inicijativu.
ali da vrlo brzo isto odustanu kad se suoče sa različitim preprekama. A čini mi se da prepreka još uvijek imamo puno više nego šansi. I ja ću reći možda na jednom primjeru koji je nekako meni iskustveno ostavio, rekla bih možda i tugu s jedne strane, s druge strane ponos. Ja sam na plaćeni staž u svom uredu u Briselu kroz tih 5 godina primila preko 150 mladih nezaposlenih iz Hrvatske. Većini njih to je bilo prvo radno iskustvo koje su uopće mogli spomenuti u svom životopisu i većina njih mi je rekla da je u stvari se suočila sa poražavajućom činjenicom da pišu molbe, da šalju molbe, da ih niko ne poziva na razgovor. I to je nešto što mene užasno smeta jer pokazuje jedno bazično nepoštovanje ljudskog dostojanstva. I nije to samo, kako da kažem, nije to samo neodgovaranje iz nekih državnih struktura. Slično je ponašanje i u privatnom sektoru, što pokazuje da mi stvarno moramo više raditi na jednoj kulturi dijaloga, poštovanja, jer su te mlade ljude njihovi roditelji ulagali i žele biti ponosni na njih i žele da njihova djeca ostanu živjeti u Hrvatskoj, ali onda im treba dati šansu. Ako ti ne dobiš nikad tu šansu, znači uopće ne možeš se pokazati, ne možeš prozboriti 3 rečenice, to nije pošteno. I to je nešto što mislim da stvarno trebamo mijenjati, taj jedan klijentelizam gdje ako poznaš nekog, onda ti sve ide ko po loju, ako ne poznaš, onda možeš biti super, najbolji na svijetu, ali teško ćeš isplivati. I zato ne bih olako rekla mladi nisu dovoljno aktivni. Mislim da se susreću sa mnogim neprilikama koje ih onda obeshrabri ako nema nekog u blizini ko će ih podržati, ko će ih ohrabriti i ako možda nemaju dovoljno samopouzdanja ili vjere, sigurno da će tražiti onda neke druge izlazne varijante. Čini se da su mladi, baš je to bilo sljedeće pitanje, zbilja obeshrabreni. Često nailazimo na mlade i pratitelje i naše poznanike koji imaju razne ideje. Nešto bi napravili, ali prije svega su dosta obeshrabreni i samim društvenim pesimizmom koji vlada u Hrvatskoj. Znači, odmah u startu ti dobiješ joj, ono, najgore ti imati svoju firmu ili ma nećeš dobiti taj posao, to ti je preko veze. To je jednostavno ono, takav nekakav dijalog se uspostavio i takvo javno mijenje koje možda stvarno i nije uvijek tako, ali ponekad je. Koliko su danas uopće političke elite, evo ti si angažirana, usredotočene na mlade ljude, baš na tu njihovu problematiku. Ipak su oni ta budućnost. A nekako su uvijek komunicirane na način koji je trenutno problem u gospodarstvu sa ljudima koji trenutno rade i u radnim odnosima su. Pa ja bih rekla da nije dovoljno samo mlade postaviti na neke pozicije ili ih imenovati negdje, zato što je to uvijek određena manjina, nego je potrebno probleme sustavno rješavati. Da bi se problemi mogli sustavno rješavati, onda osim ovih prilika o kojima smo govorili, koje se moraju promijeniti kao i cjelokupno ponašanje, sigurno da tu treba mijenjati određenu zakonsku regulativu i gledati koje su to inicijative koje mladima mogu omogućiti i dati možda tu taj neki vjetar u leđa da se oni odluče pa i na privatni biznis. Ja vjerujem da vas dvije isto niste preko noći odlučile sad ćemo mi postati privatnice, jer je to nešto što kod čovjeka, zato što ne znaš kako će to izgledati, pa je automatski nešto što izaziva strah i bojiš se da li ćemo uspjeti, da li ćemo biti prihvaćeni na tržištu, da li će naš proizvod biti prihvaćen, hoćemo li uspjeti ostvariti promet da zaradimo uopće za pokrit troškove, jer niko ne razmišlja o toj prvoj fazi ni o plaći, kakva plaća. Dakle, sve su to neki izazovi gdje u stvari nemate ko podučiti i nema ti ko reći, dati dobar savjet kako se tu ponašati. Zato mislim da je vaš primjer super, jer vi u stvari također pokušavate kroz ovo što radite govoriti neka svoja iskustva koja mislim da su vrijedna mladim ljudima kod donošenja odluka. Jesu, baš se to trudimo. Evo, osobito i na našem YouTube kanalu King's Daughter. Tu smo i pokrenuli zapravo cijelu svoju liniju odjeće i nekako mladim curama, osim što nudimo eto svoju odjeću, im nudimo cijelu tu našu priču i neku motivaciju i neki savjet i nekako ih želimo sve zajedno i povezati. Da ne samo da i mi budemo poticaj, nego i druge cure da jedne druge potiču. Da smo ono, da se stvori neka
Nekako, ništa druga. Da. Pa da. Ono, em sa savjetima, nevjerojatno koliko jedan najmanji savjet ti dobro dođe da ti kreneš i napraviš sljedeći korak. Ili samo poticaj i ono, ok, bit će dobro, ja sam tu pala, dignut ćeš se. Naravno, to dijeljenje iskustava mislim da je najdragocjenije. Jer zašto mladi vole otići negdje vani i vidjeti kako drugi obrazovni sustavi funkcioniraju ili obaviti praksu. I sami znate, kad susretnete neku drugu osobu i s njom podijelite neko iskustvo, to vas naprosto digne. Daje vam 100 nekih novih ideja koje možda da ste sami sjedili i mozgali 5 dana ne bi vam pale na pamet. Pa da, zato je ta interakcija jako važna i kažem, uvijek svjedočenje. Uvijek treba nalaziti pozitivne primjere i u stvari poticati mlade da se ohrabre, da ne pokleknu i da se bore. Pa to je odlika mladosti. Pa ako se ja u ovim godinama mogu boriti, pa mogu i oni. Evo, uključena se u politiku. Koliko se zapravo danas političari, pogotovo koji su trenutno na vlasti, bave problemima mladih? Jer sama si rekla, suočeni smo zapravo velikom iseljavanju mladih iz Hrvatske, tako i cijele obitelji. Da, mislim da je to jedan trend koji je nama počeo 2013. godine i nastavio se, koji nije dobar i za koji treba podhitno naći rješenje. One mjere koje su uvedene kako bi se mladima pružila bar ona prva šansa stažiranja su jako dobre. Ja se nadam da će sad, nakon što se stvari stabiliziraju nakon korona krize, ponovo uvesti, jer mislim da mladima znače puno. Zato što im ipak daju jednu šansu da uđu u sustav, da ono za što su se školovali pokušaju nekako prakticirati i da im da vjetar u leđa. No, to sigurno nije dovoljno da bi mlade uspjeli zadržati u Hrvatskoj. Zato ono što bih ja nekako najviše voljela je da postoji određeni plan i program koja su nam to zanimanja potrebna, u čemu smo to deficitarni, da u tom smjeru u komunikaciji naravno sa gospodarskim sektorom usmjeravamo mlade ljude, jer se to pokazalo na nekim mikroprimjerima i mikrolokacijama kao dobar obrazac, zato što ako znaš da tu postoje određene branše, određene industrije, određene potrebe i u to usmjeriš mlade ljude i potakneš ih i pomogneš im da se iškoluju i garantiraš im da će imati radno mjesto, onda sigurno ja ne vjerujem da bi bilo tko odlazio negdje drugdje, jer svugdje je lijepo, ali doma je najljepše i hrvatsko sunce uvijek najbolje grije, to je potpuno jasno. Dakle, ne odlaze ti mladi ljudi niti toliko zbog možda većih plaća, koje na kraju kad ti platiš režije u stranoj zemlji i stanarinu i hranu i onda ne budu toliko više velike, oni, ja mislim, odlaze upravo zbog onog što je spomenuto, a to je taj jedan pesimizam koji vlada. Znači, ja mislim da našem narodu treba vratiti nacionalni optimizam. Jer sam vidjela narode koji žive puno siromašnije, koji žive, ne možemo reći da je to mislim, jesu demokratski sustavi upravljanja, ali daleko od onog što bi demokratski sustav upravljanja trebao biti. A opet su sretni i ponosni su na svoju naciju, na svoju državu. Mi kao da smo se negdje, ja imam takav dojam, pogubili. Kao da nam ono što bi nam trebalo biti važno, više nije važno. I ako tu uspijemo, znači, ako uspijemo vratiti taj nacionalni optimizam, onda mi se čini da ćemo i puno lakše prebroditi neke situacije koje mogu biti teške i koje mogu biti za svakog osobno zahtjevne, ali isto tako i za cijelu jednu generaciju o kojoj sad govorimo. Jer mislim da su oni baš pred velikim izazovima i da im se jako teško snaći. Jer s jedne strane se dosta tog nudi i čini se da je to primamljivo voće koje tamo negdje raste drugdje, a da ovdje možda ne mogu sebe ostvariti na pravi način. I tu mislim da kad bi stvorili te uvjete da svako od njih ima šansu i da vidi svoju perspektivu, vjerujem da jednostavno da bi oni odabrali ostati u svojoj domovini.
Sigurno veliki vjetar u leđa takvom pogledu na život optimističnijem daje vjera. Hvala Bogu, mi u Hrvatskoj smo 90% i nešto, ne znam točno brojku, se deklariramo kao katolici. Premda se to, nažalost, često ne vidi na našim licima, nedostaje te radosti, kao što si rekla. Ali evo, i mi i ti pokušavamo nekako podići ljude i ono, usmjeriti im pogled ka boljemu. Evanđelje je radosna vijest i mi bismo trebali biti radosni. Ti stvarno to prelijepo svjedočiš u svakom trenutku, u svakoj situaciji. Pratimo tvoja hodočašća, objavljaš fotografije na Instagramu i Facebooku. Svi te stvarno poznaju i cijene kao jednu praktičnu vjernicu, autentičnu osobu. Međutim, opet si u jednom drugom svijetu gdje je tvoj posao, tvoja karijera. Osjećaš li sukob između ta dva svijeta? I osjećaš li da ponekad možda neki drugi ljudi imaju predrasude prema tebi jer si možda vjernica? Pa ja ne osjećam sukob između ta dva svijeta. U stvari mislim da mi vjera jako pomaže da mogu zadržati tu jednu prisebnost, da ostanem normalna. Da, mislim, danas je ljudi koji dođu na pozicije ili koji uspiju u različitim branšama, mislim da je njima najveći izazov da ostanu svoji, da ostanu čvrsto na zemlji i da budu realni, da ih to ne ponese i ne odvede možda u nekom potpuno krivom smjeru, da se ne pogube. Tako da ja stvarno bez vjere u Boga ne bi bila ništa. Dakle, vjerovatno bi moj život potpuno drugačije izgledao. Bio bi prazan, jer meni je to nekako ne samo vodilja, nego i puno puta utjeha. Zato što baš na biti krvoločno okruženje u politici. Mislim, znam da i u običajnom životu, ali ovdje to zna stvarno doći do izražaja. Gdje ponekad te izdaju najbliži suradnici, gdje misliš da radiš pravu stvar, a onda imaš hrpu nezadovoljnika. Gdje možda kad napraviš puno tog dobrog, toliko te toga još čeka da se ne možeš ne veseliti ovom što si dobro napravio jer moraš ići dalje. Dakle, puno je tu izazova i meni jednostavno to što sam vjernica i što pronalazim i u Bibliji i u Evanđelju poruke koje želim nekako životvoriti, preslikati na svoje djelovanje, puno znače, zato što često mi znaju biti smjerokaz. To ne znači da ja uvijek radim sve ispravno i da sam ja uvijek radosna i da sam super. Naravno da to ne znači to, normalna sam, obična sam i ima puno izazova i suočavam se kao i svaki drugi čovjek sa svakakvim situacijama. Ali ono, znaš da je tvoj Bog živ i da jednostavno, ok, možda se i dogodilo nešto loše, možda sam i pala. Možda sam i kak da kažem, povrijedila vlastite ruke, jel? Ali opet to nije razlog da ostaneš dolje. Znači, digni se, pokušaj popraviti ako si nešto pogrešno napravila i idi dalje i čini dobro. A sad, da li će to neko tebi priznati i aplaudirati ili neće, to nije važno. Mislim, naravno da u politici to nosi možda mandat ili ti oduzima mandat ako nije prepoznato, ali ja to stvarno kad nešto radim, radim iz ljubavi. Ne radim zato što imam neku krajnju pomisao, aha, to bi moglo rezultirati nečim drugim. I jednostavno mislim da je jako važno tako nastaviti. Ja ovaj posao radim iz uvjerenja. U onom trenutku kad ću početi sumnjati u to, onda ću se vjerovatno maknut, jer ili nadam se da neću nikad početi sumnjati, ali smatram da je to jedna plemenita djelatnost koja, nažalost, naravno zbog mnogobrojnih različitih profila ljudi, dobila jedno pogrešno obilježje i omražena je među ljudima, ali smisao politike trebalo bi biti borba za opće dobro, ja to tako i shvaćam. U Europskom parlamentu bila si pokroviteljica izložbe o blaženom Alojziju Stepincu. Svi znamo koliko je presudna njegova uloga bila za našu vjeru u NDH i razdoblju komunizma.
Što je izložba za tebe to predstavljala? Koliko ti ona bila važna? Ona je meni bila silno važna jer u principu svaki zastupnik i zastupnica tijekom petogodišnjeg mandata imaju pravo organizirati dvije izložbe. I ja sam znala da želim svakako prezentirati svoj kraj sa našim nošnjama, hranom, vinima, svim onim što volimo, je li tako? Da, na to sam posebno ponosna i sve to volim i sve sam to pokazala. I onda sam razmišljala što bi to bilo, znači ovo stvarno želim napraviti, ali što bi s druge strane bilo jako važno kao jedna poruka. I znam da je bilo razdoblje Božića, ja sam bila u to vrijeme u nekim duhovnim vježbama koje sam radila u svakodnevnom životu. I baš sam nekako se pomolila oko tog, pa da je ono, htjela bi nešto što je baš jako važno, što ima značajnu poruku. I tad mi je počelo dolaziti stalno, pa stepinac. I mislim si, kako se sad stepinac pojavio, pa kako ću tu izložbu izvesti uopće? Ali eto, to je išlo dobro u suradnji sa Zagrebačkom nadbiskupijom i Katoličkim sveučilištem. Pripremili smo tu izložbu koja je stvarno bila pomno pripremana, jer u Europskom parlamentu vi to morate sve na tanane mjesecima objašnjavati, pisati. Tako sam ja na 40 stranica u stvari predala cijeli koncept kako će to izgledati. Sve službe su to odobrile i onda se dogodilo u stvari da je veleposlanik Republike Srbije u Belgiji dobio zadatak da minira tu izložbu, da se ona nikako ne smije održati. To je bila cijela njihova jedna vrlo velika diplomatska aktivnost gdje su oni to pokušali spriječiti. Paralelno je u većini srbijanskih medija se odvijala jedna također hajka gdje su se lažima nabacivali na kardinala Stepinca. Tu su sudjelovali i dužnosnici srbijanske vlade i predstavnici Srpske pravoslavne crkve. I oni su mislili da će uspjeti spriječiti tu izložbu, no to se nije dogodilo. Ja sam izložbu uspjela održati, nakon tog je taj srbijanski veleposlanik u Belgiji smijenjen, jer nije bio uspješan ko ja. Ali evo, šalu na stranu, dakle, meni to puno znači zato što potpredsjednica parlamenta kad je otvarala izložbu rekla je, vidjevši u stvari sve one poruke blaženog kardinala Stepinca koje su i danas aktualne, da je to jedno svetište u srcu Europe i okupilo se dosta zastupnika iz drugih država članica, što je interesantno, koji su htjeli čuti više o kardinalu Stepincu. Mi smo također kroz tu konferenciju ciljali približiti, pa čak i našim ljudima moram reći, tu jednu humanitarnu crtu koju je kardinal Stepinac imao, ne samo zato što je osnovao Hrvatski Caritas, to je Zagrebački Hrvatski Caritas, nego i zbog toga što je spasio preko 27.000 i srbijanske djece, dojenčadi i žena i muškaraca, naravno i pripadnika drugih religija i naroda, i pomagao je i Židovima i Romima i svima onima koji su bili u potrebi. A poseban značaj, naravno, tom jednom svjedočenju dala je i doktorica Ester Gitman, koja je i židovka i povjesničarka i koja osobno svjedoči jer je Stepinac spasio nju i njenu majku. Tako da, ja mislim da je Stepinac u stvari svijetli lik hrvatske povijesti. On je sačuvao dušu hrvatskog naroda u onim teškim prijelomnim trenucima i on je neupitno za nas svet. Tako da, ja se nadam da će to neko službeno proglašenje nastupiti. Naravno da je to uvijek kanonizacija, znate sami, bezvremenski proces. Ali u nekoliko susreta koje sam imala sa svetim ocem sam poučena Biblija. One dosadne žene koja kuca. Tako sam ja svaki put došla sa tom temom pred njega i ja vjerujem da Papa Franjo razumije kontekst, kao što i mi razumijemo njegovu potrebu za jačanjem dijaloga među svim kršćanima. Mislim da je on dao šansu za taj dijalog. Meni je žao što to nije prihvaćeno i ne vidim sad više nikakvih potreba da se cijela stvar beskonačno dugo odlaže, ali evo, ako je i to odlaganje
nama možda s jedne strane nekako zasmetalo, moramo ipak vidjeti koji su plodovi. A plodovi su ti da sve više i više vjernika katolika dolazi na Stepinčev grob, dolazi u njegovo rodno mjesto, dolazi u Krašić i štuju ga istinski, sa ljubavlju i sa srcem. Tako da su to plodovi koje niko ne može osporiti. Mislim da su mladi ljudi, a i svi ostali, zapravo puno više upoznali život blaženog Alojzija Stepinca. Bili su jednostavno potaknuti da ga istražuju, kao što sam sama rekla. Tako da evo, hrvatski narod moli za kanonizaciju našeg već sad sveca Alojzija Stepinca i vjerujemo da će se ona i dogoditi. Međutim, vratimo se na tebe, na tvoj put. Prešla si 900 km u 29 dana na poznatom putu u Španjolskome, Il Camino, odnosno put Svetoga Jakova. To je jedno prekrasno hodočašće. Evo, Marijeta, ja smo nedavno gledala i film snimljen na tu temu. Baš je ono, ko nije nek pogleda, ne znam točno kako se zove. Put. Put, preporuka. Reci nam što te je potaknulo na to, to je stvarno izazovno putovanje. Pa nećete vjerovat kad vam kažem. Pa eto, ja sam nekako razmišljala, ja bi stvarno htjela susresti Boga i ako treba hodat ću na kraj svijeta, jer tražim neke odgovore i dugo mi je bio na pameti taj Camino, a u stvari za njega sam saznala sasvim slučajno, nisam bila tako dobro upućena kao vi. Znala sam za hodočašća koja se organiziraju, ali nisam, moram priznati, u tom trenutku uopće mogla razumjeti dimenziju. Sve dok nisam došla na jednu konferenciju koja je bila u Santiago de Compostela, jer sam bila uključena u grupu zastupnika koji su promovirali kulturne rute, povijesne rute, puteve Svetog Jakova. I mene je kolega iz Španjolske pozvao da ja tamo govorim hrvatskoj perspektivi i našim kulturnim rutama. I ja sam se tako zatekla u Santiago de Compostela i kad sam izlazila s te konferencije na kojoj sam govorila, vidjela sam jednog hodočasnika u prepoznatljivoj majici sa kockicama kako prolazi trgom ispred katedrale i automatski sam potrčala za njim da mu se javim, naš čovjek. Pa, eto. I kad sam ja njega zaustavila i pozdravila ga, on je dakle ulazi u svoj cilj, došao je pred katedralu i rekao mi je u stvari da je on sad prošao zavjetno hodočašće za jednu svoju prijateljicu. On je hodao umjesto nje, a to je bio njegov poklon njoj za njeno vjenčanje. Jer ona je u stvari odlučila hodati Camino, ali se je razbolela i morala je to odložiti. On je razmišljao što bi joj poklonio za vjenčanje i onda je rekao, pa ja ću hodati umjesto tebe na tvoju nakanu. I mene je to toliko dirnulo i nakon tog sam ja počela istraživati u stvari malo više i čitati o Caminu, ali naravno kad radiš 14 sati svaki dan i non-stop putuješ, ne možeš uzeti mjesec dana i otići na taj put, jer činilo mi se jednostavno da ja tih mjesec dana ne mogu naći. No nakon europarlamentarnih izbora, gdje sam ja osvojila 48.000 glasova, izašla sam sama na te izbore, ali mi je falilo tako 1500 ili koliko sad treba. malo fali, ali dobro. Dakle, nisam ponovo izabrana za zastupnicu, ja sam dovršila svoj mandat i činilo mi se, sad ili nikad. A kako sam na duhovne vježbe odlazila sa nekoliko kolega kod Isusovaca, jer u stvari i u Europskom parlamentu sam nastojala biti prisutna i na svetoj misiji koja je obično tamo bila srijedom, utorkom sam s kolegama bila na molitvenom doručku, ali sam i nastojala sa vremena na vrijeme otići na duhovne vježbe u šutnji i to su vodili Isusovci i tako se kroz taj neki razgovor kad smo progovorili nakon šutnje uspostavilo da i tih nekoliko polaznika zajedno sa svećenicima već duže vremena planiraju Camino. I mi smo onda odlučili hodati tu sjevernu rutu koja je malo zahtjevnija, ona je uz Atlantski ocean i nije toliko
možda dobro označena i opremljena infrastrukturom kao Francuska. Mi smo odlučili krenuti na tu rutu, ali paralelno imati i duhovne vježbe u šutnji. Wow. To ne znači da nismo uopće ništa progovorili, jer vam je jasno da se vi morate svaki dan dogovoriti, to je svaku večer za rutu sljedeći dan. Znači, razgovarali bi tijekom obroka, dakle nije bilo ono šutnja, mrkla šutnja, na kako smo navikli. I naravno kad sretneš drugog hodočasnika koji je možda u potrebi ili želi s tobom nešto podijeliti, nećeš onda reći, čuj, ja sam sad u šutnji, ali većinu vremena je to doista bila šutnja. I bilo je jako zahtjevno. Dakle, ono što sad moram priznati, ja se nikad nisam bavila sportom. Ja se fizički uopće za to nisam pripremala. I svi su bili uvjereni da neću uspjeti, uključujući i mene. Ja sam ovako bila odlučila. Meni je bilo jasno da ja nisam propješačila ono nikada 5 km pa onda, dakle, 35 km svaki dan, da je to stvarno jako nerealno, ali sam se nekako mislila, ma mene, zove me. Meni duša želi ići na taj put. Pa što ja ne bi svoje duše rekla, pa idi duše, šeši. Neka duša šeće. Neka duša šeće, pa neće moje noge koje nisam navikle šetati. Tako da sam ja sam imala s jedne strane tu onako primisao, ok, ja ću pokušati, činjenica je da se nisam pripremila, činjenica je da mi je duša spremna, pa ako ne uspijem, spakirat ću se, vratit ću se doma. Naravno da su me i prijatelji i roditelji svi nagovarali da nik ne idem. Da, naravno. Da znam da nisam baš nešto hodala previše i pripremala se. Ja sam objasnila da stvarno nisam imala kadar, sam puno radila, ali da nekako imam osjećaj da ako imaš snagu volje, da možeš uspjeti. Znači da je snaga volje to nešto što je presudno. Naravno da ne pozivam ljude da idu na takav put da se ne pripreme fizički i da ponavljaju ovo što sam ja izvela, ali sigurno da moraš imati određenu motivaciju. Ej, bilo je teško. Baš sam htjela pitati. Nije lako. Kao duša je hodala. Je, duša je puno pomogla. Nakon kojeg dana je bilo, hoću li doma. Pa, ja mislim da smo mi u stvari pametno krenuli, zato što smo susreli jedan broj ljudi koji su se pripremali i koji onda u tom jednom zanosu i poletu, kad krenu, misle cijeli svijet je predamnom i oni odmah po 30-40 km naprave i treći dan ne mogu više nikud. Mm-hmm. A sportaši su. A mi, koji nismo, mi prvi dan 18, pa onda 25, pa onda 30 i onda sam dizala iznad 30. Bolile su noge, nisam gotovo uopće spavala. Jer vi u principu spavate u albergima. Albergi su vam kao neki hosteli. Znači, to su velike spavaonice u kojima su kreveti na kat. Ima ih onako 20, 50 pa i više. Na tom krevetu vam je samo plastični madrac i plastični jastuk i vi u stvari stavljate na njega svoju vreću za spavanje. Ali ne želim vas obeshrabriti, samo želim reći, recimo, meni je to bilo... To drugačije zamišljala. Meni je to bilo jako dobro za vježbanje poniznosti. Jer sam ja, naravno, prirodom i mog posla i nekog tempa života uglavnom spavala u hotelima. Dakle, ja nisam znala do tog trenutka što znači hotel. Oni mogu biti privatni, pa su onda malo ipak bolje opremljeni infrastrukturom. Mogu biti u vlasništvu društva Svetog Jakova. Oni su dosta skromni ili općinski, gradski, isto tako dosta skromni. To noćenje košta između 10 i 15 eura. I, dakle, imate tuš koji zajednički koriste svi, pa čekate svoj red. I dosta jedan skroman smještaj, ali u načelu sve to je za neku vašu veću izgradnju. Da, za i plodove kasnije. Tako je, za plodove. Doćemo i do toga. Da.
Tako da je, bolile su me noge, da nisam mogla spavati, jer naravno jasno vam je da ovaj tu hrče do vas, ovaj tu se iznad vas okreće. Neko ono želi provjeriti nešto na svom mobitelu pa je onda malo osvjetljeno baš kad bi vi trebali spavati. Ima tu puno izazova, ali ono što je jako lijepo, u stvari vi ste među ljudima u jednom zajedništvu i nešto što je nevjerovatno i prekrasno, da vam se ljudi toliko otvore i ispričaju vam takve stvari koje nikom nisu ispričali. Dakle, jednostavno njihovi najbolji prijatelji, supružnici, pa možda i duhovnici čak ne znaju sve te stvari koje vi možete čuti na kaminu. Jer je to jedno posebno ozračje koje vlada, gdje vam svako želi priskočiti u pomoć, gdje su stanovnici svih tih mjesta kroz koje vi prolazite jako ljubazni, jako otvoreni, žele pomoć, izaći u susret, sve što treba, ali isto tako i sami hodočasnici koji dolaze ne samo iz vjerskih razloga. Neki dolaze iz znatiželje, neki dolaze sa društvom, žele provesti neko vrijeme zajedno, pa im se čini da je to jedan dobar put. I posebno ta atlantska sjeverna ruta je zanimljiva, jer možete vidjeti San Sebastian koji je prekrasan, ali isto tako ima tu dosta planinarenja i hodanja po strminama, što je izazovno za mnoge ljude. Ono što je meni bilo zanimljivo, možete susresti zaručnike, jer se kaže da ako preživiš taj kamino zajedno sa osobom koju si odabrala kao budućeg supružnika, onda ćete se vjerovatno i oženiti i ostati cijeli život zajedno. Zato što je to, gledajte, vi ste 24 sata da. S nekim, vi ste dan i noć s nekim, u uvjetima koji su daleko od idealnih. Samo ako se sjetimo Alberga, da ne pričamo... Sve jasno. Šaljem tešku poruku poslije ovoga. Dakle, to je svakako jedan veliki ispit i ako se to prođe, onda kažu zaručnici da su spremni za brak. Mnogi traže svoje poslanje, jer je to prilika da budeš u tišini sam sa sobom, sa Bogom, u molitvi i jednostavno da vidiš možda neku drugačiju perspektivu od one koju u svakodnevnici, kad si bombardirana sa svim ovim stvarima, ne možeš vidjeti, ali meni je recimo bila najčešće spoznaja to kad sam u jednom trenutku, jer to je ta stalna borba gdje ti želiš sa svime upravljati, onda shvatiš da tamo ne možeš, dakle u takvom si ambijentu, u takvoj okolini da moraš vjerovati, da možda ti je stvarno pun kufer taj dan i misliš se, gle, sad sam ishodala tih 33 ili 38 km i brate, sutra se pakiram, idem doma i uopće ne kužiš koji je smisao, pa znaš je za to hodom. Pa ono, mama provjerava na internetu i naravno krivo skuži, jer ona kaže, pa prošlo si 100 km, sad se možeš vratiti doma. Kaže, mama, moraš proći zadnjih 100, a ne prvi 100 za certifikat. Mislim, nisam ja šla zbog certifikata. To je potpuno jasno, ali oni su se trudili cijelo vrijeme mene nagovoriti. Pa dobro, sad si već ishodala, daj se vrati doma. Ta jedna spoznaja u stvari sadašnjeg trenutka je za mene bila jako važna. Jer velik dio vremena mi analiziramo prošlost ili strepimo što će biti u našoj budućnosti. I u biti ne živimo sadašnji trenutak, a Bog je s nama sad tu. Znači mi ono proživimo veći dio života da uopće ne skužimo bazičnu stvar, da treba živjeti u sadašnjosti i da je to trenutak kad ćeš sresti Boga, kad je On s tobom. I ja kad sam to, onak, kad mi je to sinulo, odnosno kad sam došla do te spoznaje, mi je to bilo onako, wow. I jednostavno sam počela primjećivati neke jednostavne, normalne stvari koje uzimaš zdravo za gotovo. To kako je sve lijepo stvoreno, kako prođeš 5 km i dođeš u potpuno jedan drugačiji ambijent i okruženje, kako je to drveće lijepo raspoređeno, kako cvijeće prekrasno izgleda. Ja sam nastavila fotkat koliko sam stigla, radila sam puno fotki, ali one najljepše stvari u stvari nisam fotkala, jer sam bila toliko oduševljena da nisam htjela propustiti taj trenutak. Ono, prolazim i vidim kako se dva konji kogula, kako se ljube. I stanem i onak, To je taj trenutak. Toliko lijep trenutak i nijedna od tih fotografija, koliko god da su prekrasne, ne može u stvari pokazati koliko je Bog sve jako lijepo stvorio.
meni je to, evo, meni je taj Camino zbog toga bio jako poseban. Idemo. Na početku je bilo ne, ali sad... Jer nam je i Sljeme kao vrhunac svega. E, ali posljedica toga je da ja sad hodam, nastojim, kad god uhvatim vremena, jer uopće ne znam kako sam živjela bez tog hodanja, meni to nije uopće sad više jasno. U autom. Da, avion, auto, da, to je ured. Tako da nastojim i blagodati to što živim na selu, spustiti se do polja, do šume, malo gore do vinograda, bar ono malo prošetati, imati taj doticaj sa prirodom i sa svim onim što je Bog stvorio, zato što to stvarno daje jednu novu snagu koju obnavljate. Baš nekako ono, iznutra osjetiš da ti daje jednu novu perspektivu. Predivno. Da. Idemo. Idemo. Evo, nismo to smjeli reći javno, sad moramo. Da. A naravno, kad je Lina rodi, pa kad oni malo porastu. Da. Ovoga, mislim da ćemo se uskoro morati čak ono, približiti kraju. Ono, htjela smo te pitati za fizičku i duhovnu pripremu, ali sve si nam to sad objasnila. Pa možda onda samo još, ono, koji su plodovi tog putovanja? Pa, dakle, plodovi tog putovanja, onako kako ih ja vidim, su ti da imam spoznaju da je Bog uvijek tu sa mnom i da je On i dobar otac i dobar prijatelj i da nas možda podučava u jednoj ljubavi i da nam otvara oči da sami možemo spoznati možda i određene propuste, a bez da nas onako ukori, nego jednostavno ti dajete jedan okvir u kojem možeš doći do tih spoznaja, da je tu uvijek za nas, da koliko god situacije nam se činile možda da nisu perspektivne i da nisu dobre, da ako imamo vjeru u njega da će se to uvijek okrenuti na dobro. On ima svoje mjesto za nas i toliko nas voli i toliko je uložio u nas da neće dozvoliti da propadnemo. I samo je stvar našeg povjerenja u njega i koliko smo mi otvoreni za tu jednu suradnju i takvu jednu vrstu interakcije. Tako da rekla bih da su to možda najveći plodovi, sigurno i taj jedan dijalog i zajedništvo koje moraš razviti u ekstremnim uvjetima, da se naučiš prilagoditi, da savladaš svoju oholost i da vježbaš poniznost. To sigurno je jedna poruka Kamina. I voljela bih kad bi se taj duh Kamina mogao preslikati u svakodnevni život. To smo znali baš kad smo radili jednu onako analizu cijelog tog našeg hoda. Na kraju putovanja, da, to bi bilo sjajno. Kad bi ljudi tako sa jednom ljubavlju jedni druge prihvaćali, bez nekih predrasuda, bez toga da ti je važno i porijeklo, i ideologija ili bilo što od onog drugog, nego jednostavno ono, tu sam za tebe čovječe i evo, napravit ću ono što mogu, što je u mojoj moći. To je taj duh Kamina koji nama nedostaje u našem svakodnevnom životu. Prelijepo si to rekla. Hvala ti. Evo i za kraj. Na tragu toga, naravno, je što više uopće i dodati, ali poruka mladima, što bi ti poručila da se malo ono, pokrenu, odvaže? Ja ih želim ohrabriti. Mislim da je jako važno da vjeruju u sebe, da rade na sebi, da se odvaže, da ako imaju neke ciljeve, da ih pokušaju ostvariti, iako im se čini da je to možda teško, naravno ne na onaj način da cilj opravdava sredstvo, nego da to rade pošteno, tako da se njihovi roditelji mogu ponositi sa njima i da oni budu ponosni na ono što rade. Ja jednostavno mislim da kad čovjek se trudi, kad to radi u dobroj vjeri i kad radi sa ljubavlju, ono čemu je posvećen, da će sigurno rezultati doći. Ponekad nam se možda čini da to ne stiže onom brzinom i onako kako bi mi željeli, što je u našoj ljudskoj prirodi, ali u svakom slučaju nikad ne treba odustati, treba se truditi, treba se boriti,
treba učiti i ja nekako vjerujem u naše mlade da oni, da oni mogu na tim svojim plećima iznijeti puno, puno toga, samo ako će imati povjerenja u sebe i u Boga. Predivno. Hvala ti, Marijana. Hvala ti. Vjerujem da je svima ovo bilo zaista ono ugodno čuti i potrebno. Hvala ti što si izdvojila vrijeme i došla k nama. Ovaj IGTV video moći ćete znači gledati, ostaće na našem kanalu, ali bit će tako i na našem Čenstvovog YouTube kanalu, tako da ćete svi moći odvojiti sat vremena i poslušati Marijanu. Hvala ti, Marijana. Hvala vama na pozivu. Hvala ti. Vidimo se! Bog. Bog.